Svi imamo roditelje, neki su živi, neki su se preselili u vječnost, pokoj im vječni, ali je potrebno oprostiti svojim roditeljima. Naši roditelji su nas odgajali kako su najbolje znali. I vjerujem da imate toliko stvari koje možda zamjerate svome tati, koje zamjerate svojoj mami. Neka obećanja koja nisu ispunili, možda nikad nisu iskreno pričali s vama, možda su umrli, a da ste ostali u nekim nedorečenim odnosima, da im niste možda rekli ni volim te, ni koliko vam znače. Možda su vam nešto i nažao učinili i kako je potrebno biti načisto s time. Kako je potrebno moliti za oprost. Da stvarno oprostite sve svojim roditeljima. Da ne ostane ništa protiv njih na vašim srcima. A za oprost treba moliti. Voljeti nekoga je lako, ali oprostiti to je nadnaravno. I nećemo moći oprostiti bez Božje intervencije. Oprost treba izmoliti. Jel ima nešto što zamjerate svojim roditeljima? Oni su vas vjerojatno odgojili kako su najbolje znali. Oni su vjerojatno u vas utkali sve ono što su imali, ali vjerojatno je bilo propusta. Razmislite jel ima nešto što im trebate oprostiti i pokušajte se stvarno iskreno pomoliti da oprostite svojim roditeljima. I ne da vi takvi budete prema svojoj djeci, nego da iz tih pogrešaka možete učiti kako drugačije. Ne da idemo logikom ja sam patio, sad ćeš i ti patit, nego ne, ja sam patio da ti sada ne trebaš patiti.